Inter Capital Balance je imao još jedan pozitivan mjesec i to prije svega zbog daljnjeg rasta dioničkog portfelja, dok je obveznički dio portfelja bio u blagom padu. Interesantno je da su njemačke, odnosno europske obveznice prevodile pad obvezničkog tržišta, za razliku od prethodnih mjeseci kad je najveći globalni pritisak na rast obveznica dolazio iz SAD-a. Razlog pada europskih obveznica je veći optimizam da će se bržim cijepljenjem i ublažavanjem restriktivnih mjera Europa početi ubrzano oporavljati i tako poboljšavati dosadašnju relativno lošiju poziciju odnosno na Ameriku. I dalje vjerujemo da u kratkom roku postoji opasnost od pada europskih obveznica, ali isto tako vjerujemo da će cijene europskih obveznica u sljedećim mjesecima puno teže padati. Mi ćemo se i dalje u kratkom roku braniti relativno niskom investiranošću u obveznice koje trenutno iznose oko 36% portfelja fonda. S druge strane, isti optimizam oko brzog oporavka i dosta pozitivni rezultati kompanije doveli su dioničke indekse na njihove vrhunce ili blizu njihovih vrhunaca. Iako mislimo da će biti povremene volatilnosti na dioničkom tržištu, pa i mogućih korekcija, i dalje mislimo da treba biti visoko investirano u dionice, a naročito u procikličke dionice, odnosno dionice koje imaju najveće koristi od brzog rasta ekonomske aktivnosti. Zato ćemo i dalje održavati investiranost od preko 50% portfelja u dionice.